Pozdrav svima. Ja sam Tetka iz Kanade i danas sam vas izvela van na naš patio. Konačno je došlo proljeće, želim ovo iskoristiti, iznijela sam svoje stolice i jastučiće i želim s vama podijeliti neke svoje misli. Ne nužno o Kanadi, ali malo o Kanadi. Nadam se da nećete zamjeriti što pijem svoju kavu, volim si raditi ice coffee, odnosno moja verzija ice coffee, stavim si hrpu leda unutra u običnu kavu. Anyways, danas smo moj muž i ja išli na vježbanje, idemo 3 dana u tjednu trčimo, ponedjeljkom, srijedom i petkom, a utorkom i četvrtkom idemo na obližnje igralište, ima nekih sprava. Muž radi pull-upove i čučnjeve, svašta nešto, ja radim svoje vježbice i tako. I stajali smo na semaforu i pored nas je bio zapravo jedan stariji gospodin, rekla bih da je bio nekih 70 godina, uglavnom na biciklu je bio, na onom trkačem biciklu u sportskoj opremi, imao je biciklističke hlačice. I tako smo počeli zapravo muž i ja pričat. Mislim, često puta vidimo tako ovdje ljude koji su vrlo fizički aktivni i u starijoj dobi. Vratit ću se na te naše razgovore i na misli, samo da vam kažem, jedna mala digresija. Za vrijeme covida mi smo još tada bili u Viktoriji i moj muž je imao 130 kila. I on je odlučio skinuti te kile i on je u 6 mjeseci skinio 50 kila. Da, to je jako puno. Uglavnom, ja sam mu se odlučila pridružiti. Dakle, kad su se svi debljali u covidu i ostali kod kuće, mi smo odlučili skinuti kile. Ali da, ja sam mu se pridružila jer i ja sam željela skinuti nekih 7-8 kila. Nije to ništa strašno, ostalo mi je još od poroda što nikad nisam skinula. I tako smo mi krenuli na taj put mršavljenja. Mislim, ono što je on radio, samo da vam kažem, ako me već 100 puta su nas ljudi pitali joj, kako je to uspio ili nešto, ono što je on radio nije bilo zdravo. On je jedan put dnevno jeo, a 2 put dnevno je išao na vježbanje, dakle ujutro i poslije podne, po nekih sat vremena. Ja sam osobno išla vježbati po sat vremena jednom dnevno, ali sam pazila što jedem, radila sam takozvani intermittent fasting. Vjerujte mi, to djeluje prije 40. Ja sam sada 45, to sada ne djeluje. Uglavnom, mi smo to uspjeli. Moj muž je izgledao, došao je na nekih 85 kila, nisam baš tad sigurna. Ali uglavnom, kada je došao do te kilaže, izgledao je kao da je izašao iz logora. Zašto? Zato što nije dizao utege, dakle nije radio na mišićima, radio je samo na skidanju kila i radili smo kardio jer smo tada počeli trčati, onako malo po malo. Kada smo došli tu u Calgary, malo nam je bilo teško zamislivo da ćemo moći nastaviti održavati taj svoj fitness režim jer ovdje je drugačije vrijeme. Mi smo u Viktoriji mogli trčati kad god, kroz cijelu godinu. Ovdje naravno nije tako jer vrijeme nam puno stvari onemogućava zimi. Ali zapravo to nam čak nije ni smetalo. Mi smo došli u Calgary sa lošim očekivanjima, odnosno svi vas pripremaju na to kako je Calgary hladan. I mi smo se zapravo pripremili na to da će nama ovdje biti ok, idemo tamo, ali zime su grozne. Tako da smo išli s tom mišlju. I ono što se zapravo dogodilo je zapravo da nas je Calgary iznenadio. I mi smo zapravo vidjeli, naravno nismo trčali na real feel, minus 40, ali trčali smo na minus 20, 25. Prvih par puta je bio šok, malo ali jednostavno kad se uigrate, zapravo bilo je jako lijepo trčati kada je padao snijeg. I uglavnom ono što sam na početku zapravo htjela reći, dakle nakon ovih 5-6 godina što smo tu, neke kile smo vratili, istina, ali ono što je zapravo ostalo pozitivno, jer ako želite održavati kilažu, morate non stop paziti na to.
To je veliki problem. Morate non stop paziti na prehranu, morate non stop paziti na svoj fitness dnevni, dakle morate biti stalno u tome ako želite zadržati kilažu. Uglavnom, mi smo naravno nešto toga i vratili, ali ono što je pozitivno ostalo je to što smo mi stvorili navike, što je zapravo cilj tog vježbanja i stvaranja nekakve rutine. Dakle, ta rutina koju smo si stvorili ostala nam je još dan danas i jednostavno ne vježbamo više radi kilaže, radi skidanja kila, vježbamo zato što se dobro osjećamo nakon što odvježbamo. Ja sam isto u međuvremenu počela dizati utege, imali smo ono dole ne znam, kada sam vam radila house tour ovog townhouse-a, mi smo si zapravo od našeg dovršenog podruma, mi smo si stvorili kao mali gym. Kupili smo si utege tako da smo nastavili i vježbe snage, što sam čitala da je recimo za žene poslije 40. kad uđu te neke perimenopauze, menopauze, jako je bitno da žene rade vježbe snage. Evo, nastavili smo i to i danas i kada smo došli u Calgary, jednostavno kako si postavite stvari u glavi, tako će vam biti. Dakle, ako vi sebi stalno govorite mrzim zimu, ne mogu ovdje izaći iz kuće, mislim ima takvih ljudi, tako će vam biti. Sjedit ćete u kući očajni, nećete se kretat, tražit ćete šta da jedete i to je tako. Mi smo si tako nekako u glavi posložili da se ne želimo opustiti. Ja ću za 5 godina imati 50 godina. Znam, ne možete vjerovati. Ali ja sam izrazito ponosna što ja ovo radim. Mislim da sam za svoje godine u jako dobroj kondiciji i nastavit ću to raditi dok god me tijelo služi. No nisam ja sad vama tu htjela pričati o svom fitnessu, nego ono zapravo što mi primjećujemo ovdje što se tiče godina, starosti, fitnessa. Kada sam spomenula ovog djedu na biciklu na početku, zapravo potaknuo nas je i često nas takve situacije gdje vidimo tako ljude koji su u starijoj dobi, a vrlo su fit, često nas tako potaknu da vodimo neke razgovore i da onako preispitujemo i naš život i kako smo prije živjeli i kako žive ljudi u Hrvatskoj po tom pitanju, kako žive ovdje. Moram vam priznati da je ovdje je nama puno lakše ostati fit nego recimo u Osijeku. Zašto to kažem? Kažem to zato jer ja sam se uvijek bavila nečime tijekom svoje mladosti. Ili sam plesala folklor, ili sam išla na zumbu, išla sam samo inicijativno isto na trčanje na školsko igralište. Imamo u Osijeku veliko srednje školsko igralište. I kada sam rodila, čak jedva sam dočekala da se mogu početi kretati jer u trudnoći sam se udebljala 31 kilu. Imala sam preko 90 kila. I jedva sam čekala u biti da krenem nešto raditi, da mi liječnica da potvrdu da možeš. I onda smo muž i ja recimo kad je naše dijete bilo malo, znali smo zajedno otići na igralište, ja otrčim svoje, muž čuva, a zatim se zamijenimo. Dakle, muž otrči svoje pa ja čuvam i tako. Uglavnom, ali bilo je teško održavati kile. Zašto? Kod nas postoji u kulturi to nekakvo hranjenje i pijenje non stop. I to je nešto što mene tamo strašno počelo smetati. Prije to nisam ni razmišljala o tome dok nisam zapravo došla ovdje. Jer nije ništa loše u tome da kad dođete negdje u goste da vas ljudi ponude sa kolačima, sa kavom, šta znam, ali uvijek se vadi nešto za jest. Ne znam kako u drugim krajevima, ali kod nas u Slavoniji je to tako. Uvijek se ima kobasice, šunke, slanine, uvijek je nešto za mezu, kruh, pekarne su na svakom uglu u gradu i koliko god to bilo praktično i lijepo od ljudi što te nude recimo i praktično što se pekarni tiče, to nije baš u redu niti je to zdravo. Nemojte misliti da se žalim na hranu, ja jako volim jesti i u tome i je problem.
A to nisam samo ja primijetila. Primijetila sam recimo od nekih drugih ljudi koji su živjeli negdje drugdje, gdje se nekako zdravije jede. Ja znam da nije nužno ovo što se kupuje od hrane u Kanadi, da to nije zdravije. Ali ono što je super ovdje, što ovdje uvijek imate zdrave opcije. Imate vegetarijanske, veganske, lokalne, organske, svašta nešto. Imate različite kuhinje sa različitih krajeva svijeta i to vrlo često recimo budu, naša hrana recimo je prilično masna. To su sve ono što se proizvodi kod kuće, ta mesina, kod mene u obitelji uvijek se jede mesina. A druge kulture nemaju to tako i imaju to puno recimo začinjene hrane, ali tih nekakvih prirodnih začinjenih hrana, tipa indijska, azijska, gdje puno ima tog voća, povrća, svašta nešto. I jako je lako naći si nešto što će ti odgovarati, a što će biti zdravija verzija. Naravno, ima i nezdravih stvari, ali jako je pristupačno i ono zdravo. Sada kada smo se bili vratili u Osijek, posljednji put, kada smo živjeli godinu dana u Osijeku, bilo nam je jako teško održavati tu nekakvu svoju fitness rutinu. Mi se jesmo učlanili u fitness studio. Ovdje recimo kod fitnessa je to što vi imate, mi smo se znali učlaniti ovdje u Calgaryu Anytime Fitness, dobijete mali fob s kojim otključavate njihova vrata i vi možete doći u taj fitness studio kad god, koliko god. A plaćate jednu cijenu. Jer u Osijeku to nije tako. Vi recimo plaćate 2 put, 3 put tjedno. Dakle, i ne možete doći evo sad doći ću svaki dan. Jer to se onda, mislim da se to čak i više plaća. No, nije ni to bio toliko problem, nego problem je bio što recimo kada smo došli tamo, došli smo pred ljeto. U Osijeku je strašno velika žega tijekom ljeta. Dakle, od 5. mjeseca već počne biti užasno vruće, pakao je. I zato što samo rušate šume i grade beton i beton. I vi ako recimo želite ići trčati tamo, vi morate otići to napraviti prije 7 ujutro. Ili ako želite navečer, onda možete nakon 6 ili čak 7, vidjela sam neke ljude da su trčali 8-9 navečer. Ali šta je onda problem sa tim trčanjem navečer? Osijek je pored Kopačkog rita, za one koji ne znaju, Kopački rit je park prirode koji je zapravo, basically to je močvara. I tamo ima ne znam koliko stotina vrsta komaraca. I oni, kada ljudi mogu konačno izaći van i odahnuti predveće od sve te žege, onda vas napadnu komarci. To je sve vrlo nepraktično. Ja ne kažem da tamo mladi ljudi ne trče, dapače. Vidjeli smo ih u podne da trče ljeti. To mi nikako nije jasno. Ali to je vjerojatno isto kao što smo se mi navikli ovdje na hladno vrijeme, tako su se oni tamo navikli trčati i po velikoj popodnevnoj žegi. Da, muž mi je sad malo prije došao da mi kaže, jer me čuo kako snimam, da mi kaže zapravo za Anytime Fitness. Ne samo da možete doći bilo kad, koliko god želite, nego svuda po Sjevernoj Americi imate Anytime Fitness i sa tim fobom što oni vama daju, vi možete bilo gdje doći u Anytime Fitness i odraditi svoj fitness. Mi kad smo bili u Vancouveru, muž je našao Anytime Fitness i tamo smo išli. Dakle, bilo gdje da dođete, vi možete s tim fobom ući u Anytime Fitness. Imam osjećaj da sam prethodno jako puno puta rekla Anytime Fitness, ali da, sam naziv kaže, dakle, anytime možete doći, što je vrlo praktično. Ali uglavnom da se vratim na Osijek, bilo nam je teško to održavati, jer zime, recimo, po zimi ne možemo toliko tamo trčati. Probali smo, ali imate samo jedan put, možete otići na promenadu do Drave. Ovdje u Calgaryu imamo više tih puteljaka, različitih ruta po kojima možemo trčati. Pogotovo u Osijeku živjeli smo u ulici gdje treba nam barem pola sata da dođemo do tog lijepog mjesta za trčanje, jer nam je ulica bila konstantno raskopana. I druga stvar, ako ne želimo trčati pored ceste prometno, imali smo jednu rutu pored Porta Nove tipa, ali tam ima jako puno prometa.
I budući da je to bilo toliko teško ljeti, ni zimi nije bilo ništa lakše jer tamo su zime vlažnije. Ajde, nije toliko sad ni problem hladnoća, nije meni tamo zima tijekom zime. Nego što morate jako dobro paziti jer nažalost, ja to moram reći, tamo se jako malo ceste i pločnici čiste, niko vam neće doći i naplatiti ako ne očistite svoj prilaz, kao ovdje recimo. Ako neko ne očisti ovdje ispred kuće snijeg ili ne baci sol na svom prilazu i ako se neko ozlijedi, platit će jako veliku kaznu. U Hrvatskoj naravno se niko toga ne drži i onda naravno bojiš se da se ne ozlijediš i jednostavno jako je teško. No dobro, kažem, neko ko je discipliniran, ko želi sjesti u auto i otići do lijepog mjesta za trčanje može. Naravno, mi smo izbjegavali sjedati u auto, željeli smo se što više kretati jer mi dnevno napravimo preko 10.000 koraka. I osim tog zapravo nemogućnosti baš poštovati taj svoj fitness ritam, hrana vam je na svakom ćošku. I naravno, opet, naša greška, ali moraš se naučiti disciplinirati, ali idemo u šetnju, ajmo si kupiti kiflu. Ili idemo u šetnju, ajmo si kupiti jedan mali motani burek, jel? Tako da, moji roditelji žive na selu, opet imaju kobasica, šunki, šta znam, opet odeš tamo i jedeš. Konstantno su se u obitelji pravile su se palačinke, navratite vi na palačinke, aj pravim krofne, aj pravim kolače, konstantno nešto. I to nije i kad idete na neka slavlja kod naših, naravno, ne naprave se 2 vrste kolača, to je 10 vrsta kolača. Jednostavno, i svi, kako god negdje dođete, svi vas samo nude sa hranom. I kao što sam prethodno rekla, ne žalim se, ja volim jesti, ali jako je teško biti discipliniran kada vam je stalno hrana ispred vas. Ali uglavnom, onako ovdje vi recimo i kada dođete, rekla sam već, imate različitih restorana, vi možete birati šta hoćete. Kod nas u Slavoniji je to uglavnom roštilj, fiš, ili eventualno naravno pice i tjestenina, jel? Ovdje imate stvarno ljudi sa različitih krajeva svijeta, različitih etničkih restorana, zdrave prehrane, naravno imate i fast fooda koji zapravo i nije toliko posjećen kao što je to kod nas. Ja se sjećam kad se kod nas otvorio KFC u Osijeku, a doslovno njima je pao sustav tog dana zato što se svi navalili u KFC. McDonald's, naravno, to moram reći, McDonald's je kod nas puno čišći i to mi se jako sviđa u Hrvatskoj općenito. Ovdje su McDonald's baš jeftina hrana, baš fast food, junk food. Ali ovdje je to jednostavno puno lakše naći nešto što vam odgovara. I onda recimo vidite ovdje stare ljude. Kod nas u kulturi je to nekako... Kod nas stari ljudi, ja puno žena iz svoje obitelji znam i iz svog okruženja gdje su oni već stari kada pređu 40. I ono što ljudi tamo čekaju, odnosno rade cijeli život, vjenčaju se, imaju djecu, još malo rade, jedva dočekaju mirovinu i onda u mirovini životare. Što sam se ja znala šaliti sa prijateljicama, čekaju da umru, što stvarno nije u redu. Ovdje sam primijetila recimo da starije osobe nekada čak odu i ranije u mirovinu prije 60. Ovdje vole ljudi biti pokretni, aktivni. Kod nas recimo, ja znam neke starije kolegice s kojima sam prije radila, vi ćete njih naći sa kolegicama kako negdje sjede i piju kavu. Ovdje recimo ćete, iako naravno i restorani su puni ovdje, ali ovdje ljudi uzmu svoju kavu i idu u šetnju. Evo, moj muž i ja sad skoro svako jutro kad idemo na vježbu naiđemo na 2 bakice, na 2 iste bakice koje samo inicijativno su uzeli one štipaljke za smeće, uzeli svoje pse i jednostavno šeću svoje pse, šeću sebe naravno i s tim hvatalicama imaju vrećicu i grabe smeće u tu vrećicu.
nitko im to nije rekao da one to moraju raditi, ali žele biti aktivne. Kada smo živjeli u Viktoriji, mi smo isto znali tako na biciklima tipa otići do jednog susjednog grada koji je 25 km udaljen. Mi smo znali vidjeti stare bake, vidiš po koži da je stara baka, tipa preko 70, 80 možda godina čak. Ona je u full biciklističkoj opremi. Naravno, neki imaju one električne bicikle, ali opet i u to moraš uložiti nekakav effort. Dakle, ona ima kacigu, ona ima vodu tu, onim prslucima, ona ima biciklističke i ona šiba. Ovdje kada smo došli u Calgary, prve zime smo stalno viđali jednog djedu, kasnije smo se već i pozdravljali, mahao nam je. Ovdje se trkači pozdravljaju, to je kao neka zajednica onako. I taj djeda stari, kažem, već nas je i poznavao. Mi smo se s njim susretali svakodnevno na trčanju. On je isto imao sigurno preko 70 godina. Kao evo ovaj čovjek danas koji je pored nas stajao na biciklu na semaforu. Vidiš mu onako po tijelu mu vidiš, po nogama kako ima mišiće. Dakle, bavio se time. Nije on sad tek vjerojatno počeo, ali bavio se cijeli život time. Kod nas je to nešto, ja sam znala svoje mami, kak sam se naučila ovdje hodati jako puno i meni par kilometara hodanja nije ništa ovdje. I onda u Osijek kad sam došla, Osijek je bio mali grad i znala sam iz Osijeka do njih u 2 sela poslije Osijeka, nekih 10 kilometara. Ja sam znala pješke doći do njih. I onda mi je brat uvijek javio, hoćeš da dođem po tebe, si ti normalna, zašto hodaš toliko? I ja rekao, pusti me, ja želim hodati, ja onako uhvatim svoj ritam i idem. Onda moja mama isto znala sam i reći, ajde idemo, ne znam, odavlje od točke A do točke B prošetati, jer nismo imali autobusa, preko nije nam to daleko, ajmo tipa 3 kilometra. Da, jesi ti normalna, ja ne mogu toliko hodati, mislim, moja mama je u 60-ima. I kažem, cijela ta kultura ovdje nekako je ne želim odustati od sebe, ne želim se zapustiti i stvarno ovdje ljudi, ne znam, kad odu u mirovinu, odu pa putuju. Ne zapuste se, tipa, sad ću ja sjediti pred televizorom i gledati svoje serije. Naravno ima i takvih, ali većina nema taj mentalitet. Ne znam kako je u ostalim gradovima i provincijama u Kanadi, ali evo mi smo to primijetili u Viktoriji, Vancouveru, ovdje u Calgaryju. Tako da i zapravo što mene motivira ovdje da ja ostanem fit je kad vidim te ljude koji su stariji od mene po 20-30 godina da se oni još drže i da ne odustaju od sebe. I to je toliko motivirajuće vidjeti te ljude. Mi smo znali vidjeti, evo, bakice neke pored nas protrče onako, naravno sporije su onako, lagano se kreću, ali trče onak, ne žele odustati od sebe. Mi smo, evo, znam da su neki ljudi komentirali i ljudi s kojima smo se susretali ovdje kao tipa da je hrana plastična, da ne znam šta, ali naravno ja uvijek recimo gledam kada god su neke akcije, ne idem u Whole Foods, to mi je ipak malo too much, ali kada su neke akcije tog organskog voća, povrća, ja uvijek kupim. Ali uvijek imate onako na displeju vam je svježe voće i to također voće i povrće. I to vam također onako pridonosi tom nekakvom toj želji da nešto fino skuhate, da nešto bude zdravo domaće, jel ne hodamo mi non stop ovdje po restoranima. Kuham ja koliko znam. Ne kuham naravno kao mama moja, ali snalazim se u kuhinji. I evo recimo mi od kad smo došli tu u Kanadu, mi nismo bolesni. Mislim da sam to već prethodno rekla u videu nekom. Moj sin je imao 2 puta temperaturu, jednom kad je imao COVID i tu samo prvu već je imao temperaturu i jednom prethodno, valjda, ne znam, i bolilo ga je uho. Evo, to je to. Ja ovdje redovito sam prije u Osijeku bila bolesna, vjerojatno i zato što sam radila u školi pa pokupim sve viruse od djece, pa onda muž dobio od mene. Ja ovdje nisam, ja se ne sjećam, jesam ja jednom bila toliko ozbiljno bolesna kao u Osijeku. Uglavnom su to prehlade bile, ali ja to vučem po mjesec dana. Evo ovdje se to ne događa
I jednostavno onako kad dođete u trgovinu sve vam je onako, ne da Bože da bude nešto trulo, to se odmah miče. Ja recimo, bilo mi je u Osijeku jako teško naći, na primjer u trgovini, jer ja sam, naravno nekad mi je mama davala ona jer ona ima baštu, ali sam većinu stvari kupovala u trgovinama. I onda dođem u trgovinu, hoću, ne znam, uzeti salatu ili nešto, ili nemaju, ili je trula, a nikada ne smanje cijenu. I onako, znalo se zadesiti par puta da dođemo u trgovinu i da nemaju svježe salate. I nemate jednostavno u trgovini u Hrvatskoj baš toliko izbora različitog voća i povrća. Naravno, tamo je sve sezonski, a ovdje vam dolazi sa svih strana svijeta i onda imate, različitog voća i povrća. I onda je nešto što mi se jako sviđa, recimo ovdje u trgovinama, uvijek imate odjeljak, ima za internacionalnu hranu, ono tipa azijska, meksička i šta znam. Ima i naših proizvoda nekih, vidjela sam vegetu, oblatne ili šta znam. Ali ono što mi je super ovdje, što oni uvijek stave odjeljak za lokalnu hranu. Dakle, Calgary ima svoj odjeljak za svoju lokalnu hranu sa lokalnih farmi i lokalne brendove. I to mi se jako sviđa. Nedavno sam zapravo gledala sam neku emisiju, ne znam šta je to bilo. Doduše bilo je to već još prije par tjedana. Što je bilo vrlo zabrinjavajuća jedna statistika koja je rekla da su djevojčice u Hrvatskoj među najpretilijima u Europskoj uniji. Mislim, što me toliko ni ne iznenađuje, kao što sam rekla, pekarne su na svakom uglu. Ja kada sam bila učiteljica, djeca su znala šta im je najlakše. Ako im mame rade, kupi si nešto u pekarni. A to baš i nije tako zdravo. Praktično je, ali nije zdravo. Baš smo muž i ja nedavno komentirali kada idemo u šetnje, znamo prolaziti pored sinove škole, taman kad su djeca vani. I baš sam zamijetila sam, pa sam rekla mužu, rekao, jel ti primjećuješ uopće ovdje pretile djece? Ja sam znala imati po 2-3 u razredu, recimo. A vi kada vidite tu djecu na okupu ovdje vani, ja ne vidim pretilo dijete. Ne znam u čemu je fora. I ono što me jako, baš sam mu to danas rekla, ono što me zapravo iznenadilo kada sam došla u Viktoriju pa u Calgary, što oni recimo kada, naravno i oni idu negdje jesti, kada se nađu s nekim, jel, mi isto mi se više nađemo kod nekoga ili idemo na kavu pa sjednemo. Oni isto idu u restoran jesti, ali opet možete si naručiti nekakvu zdraviju verziju hrane. Ono što sam primijetila, recimo to sam ja počela raditi prije kada sam pozivala ljude kod nas, još kada smo kuću imali, oni stave kombinaciju voća i slanih stvari na stolu. Ja sam znala staviti, pa radila sam kiflice, imali smo tipa suhomesnatog proizvoda, kako smo mi naučeni, i stave recimo orašaste plodove, tipa bademe ili stave grožđe, na primjer. Ili vidjela sam da ljudi ovdje djece, recimo djeci mame u one lunchbox su znale kad je moj sin bio mali, spakiraju im tipa sirovu mrkvicu, baby carrots. Ili, što je još čudnije, sirovi grašak. U onim, kak se to zove, njihovim košuljicama, bože, zaboravila sam hrvatsku riječ, nije bitno, ali ne zrna graška, nego cijeli grašak stave sa strane i tu djecu grickaju kao nekakav snack. Što je meni bilo fascinantno, ja sam uvijek mislila, bože sveti, kako mogu je sirovi grašak? Ok, slatko je to zrno unutra, ali sa tom ljuskom gore I onda sam zapravo i ja to počela raditi i ljudi koji su ovdje živjeli na Srbiji, recimo, s kojima smo se družili, oni su isto prihvatili takav način života. Dakle, ne stavljate samo kolače, mesinu i sve to, nego stavite od svega pomalo i samo ljudi čopkaju šta im se sviđa. Jel? Evo, to su bila neka moja zapažanja. Pišite mi kako je u vašim provincijama, u zemljama iz kojih me gledate. Zanima me to sve. Ja imam kumu u Australiji i prijateljicu u Njemačkoj, tako da i tu razmjenjujemo različita iskustva. Ali da, rekla sam u jednom od videa da nemam namjeru pričati samo klasično o Kanadi. Mislim dijeliti tu s vama i različita mišljenja, razmišljanja, uspoređivanja kulturoloških i stvari takvih.
Tako da eto, nadam se da su vam ove informacije bile zanimljive. Nemojte odustati od sebe i iako ste možda u starijoj životnoj dobi, idite van, napravite tih 5.000, 10.000 koraka i mislim da ćete biti zadovoljniji i sretniji. Pozdrav! Ja sam Tetka iz Kanade i gledamo se sljedeći vikend. Kupili smo stan i selimo se. Ako vas zanima gdje i sve detalje u vezi toga, svakako ostanite s nama u sljedećem videu sljedeću nedjelju. Pozdrav!